prvi smo okupili male dobavljače pod zajedničkim imenom. Dokazali smo da imamo najbolji omjer cijene i kvalitete, te jedinstvenu cijenu u cijeloj zemlji. Imamo strože kriterije od uobičajenih svjetskih standarda. Svakodnevno ulažemo u našu zajednicu i brinemo o zaštiti okoliša. Prvi smo izbor kupaca pri odabiru svježih proizvoda. Jer povjerenje se ne kupuje, već zaslužuje. Hvala vam na 15 godina povjerenja. Lidl, 15 godina više za vas.